Snimanje iz mikrovalne pečnice, dobro došli da ja to premjestimo odavdje, da se ne bi boli jointom u petu. Idemo dalje, gdje nas put šalje, postavljamo na novo mjesto. E, ovdje. Mjesec dana živim na dnu, a vrijeme koda igra samo za nju. Sve što smo dalje, po moje zdravlje, gore je. Ne dam da mi poruši svijet, u pravoj ljubavi pad je let. Al nije mi dobro, nije mi dobro, bolujem. Nema dana bez jarana, nema noći u samoći, ali nju srce ne zaboravlja. Gradom prođe 300 žena, al za oko baš nijedna da mi zapadne. Oprostit ću joj druže i umirem bez nje.